Ja sam Danijel Nikolić, nositelj liste za Skupštinu Tuzlanske županije ispred HDZ-a Bosne i Hercegovine i stranaka okupljenih Hrvatskog narodnog sabora. Rođen sam 1983. godine, oženjen, otac 2 djece, diplomirani kriminalista. Evo, politički angažman, odnosno zašto sam ušao u ovaj politički proces jeste da pokušamo napraviti određene male iskorake kako bi ovaj prostor činili boljim, zdravijim za život i kako bi kroz politički angažman mladih pokazao da imamo volje, želje i spremnosti učiniti neke stvari boljim na ovom našem području. Može li ovdje se bolje i ljepše živjeti? Tuzlanska županija ne da može, nego mora bolje. Imamo jedan snažan ekonomski i gospodarski potencijal. Samo je na nama kako i na koji način to sve staviti u funkciju gospodarstva, staviti u funkciju, rekao bih, običnog čovjeka, staviti u funkciju domaćih i stranih investitora. Tu moramo odlučno ući u te procese, moramo na početku postaviti cilj, a to je pokušati kroz određene političke korake napraviti što bolji ambijent kako bi domaći i strani investitori prepoznali ovo ovdje naše područje, dali priliku, odnosno uložili svoj kapital na ovaj dio, a samim time ćemo dati priliku i mladim ljudima ili svima onima koji žele raditi da mogu ovdje ostati od svog rada živjeti. Fokus političkog djelovanja HDZ-a Bosne i Hercegovine kroz izborni program jeste gospodarstvo, jeste jače poduzetništvo, jeste jača obiteljska gospodarstva, jer samo na takav način mi možemo procese učiniti barem za malo boljim, odnosno možemo se izvući iz neke svakodnevne politike koja, evo, nažalost, danas kad se podvuče crta jeste da nas je sve manje ovdje, da mladi traže svoju prigodu, odnosno traže svoj život izvan ovih prostora. Na politici je da te stvari mijenja. Jednostavno došlo je vrijeme da moramo odlučno krenuti u političke procese koji će nas učiniti boljim dijelom Bosne i Hercegovine, a to ova županija može. Najprije moramo imati političku spremnost za takve stvari. Dakle, oni koji budu nakon 7.10. činili politički život naše županije moraju u jednom zajedništvu napraviti plan na koji način se otvoriti prema gospodarstvu. Vrijeme je pokazalo da možda moramo i uzeti, odnosno angažirati ljude koji znaju više od nas. Mi se ne smijemo bojati znanja, ne smijemo se bojati onih drugih koji su možda u ovom trenutku spremniji od nas ponuditi neku gospodarsku platformu. Dakle, imamo ovdje ljude koji to mogu, samo ih moramo ujediniti, moramo taj politički pritisak smanjiti. Moramo javnu administraciju, javnu upravu staviti u funkciju gospodarstva. Javna uprava ne smije biti kočničar razvoja, ne smije biti kočničar, odnosno oni koji će sputavati određene stvari. Oni moraju biti jedan dobar servis domaćim i stranim investitorima. Moramo jačati i kapacitete unutar ministarstava, možda napraviti reorganizaciju određenih ministarstava, okupiti ekipu ljudi koja je spremna, koja može i koja hoće raditi taj posao. Dakle, važna je ta politička volja, važno je tko će biti u skupštinskim klupama, tko će krojiti političke procese na ovoj županiji. Mi smo kao HDZ Bosne i Hercegovine spremni upravo na takvu politiku, na politiku koja će biti u funkciji čovjeka, koja će, rekao bi, služiti ljudima, a ne da ljudi služe političarima. Jednostavno, moramo s takvim razmišljanjem početi, moramo se okrenuti tome. Znam da ti procesi neće ići preko noći, ali ako u naredne 4 godine napravimo da oslobodimo ovaj prostor, da ga učinimo atraktivnijim za investitore, mislim da ćemo napraviti jedan veliki posao i da ćemo uspjeti stabilizirati procese na području naše županije. Dakle, jednostavno došlo je vrijeme kad moramo te stvari raditi, kad moramo razmišljati pozitivno, moramo razmišljati u funkciji, odnosno u funkciji stvaranja boljih uvjeta za svakog čovjeka, a ne samo za određenu skupinu ljudi. Kakve zapravo trebamo ljudi u politici da bi krenuli naprijed? Trebamo oni koji iskreno vole i žele ovaj prostor učiniti boljim. Dakle, oni koji su spremni, rekao sam, biti pod navodnicima sluga svega ovoga, dakle, onih ljudi koji, evo, hoće, mogu i žele na ovom prostoru živjeti, žele ovdje graditi svoje obitelji, ali, naravno,
To zahtijeva, evo rekao bih, jedan predan rad, jedan iskren rad, rad u kojem politika neće biti funkcija sama sebi, već gdje će dakle politika samo stvarati ambijent za razvoj ovog našeg područja. Dakle, tu moramo, evo, to je naš cilj da, i to smo pokazali kroz našu listu, da imamo ljude koji su spremni na takvu vrstu politike i mi priželjkujemo da upravo bude i sastav buduće skupštine i vlade upravo ljudi koji hoće, žele i mogu napraviti određene pomake na prostoru ove naše županije. Hrvatska demokratska zajednica sasvim sigurno okuplja najvećim dijelom hrvatski narod. Stožerna je stranka hrvatskog naroda, ali mi želimo u jednom zajedništvu sa svim ostalim narodima graditi Bosnu i Hercegovinu, graditi jednu europsku Bosnu i Hercegovinu, jer upravo kroz taj europski put mi ćemo se osloboditi puno nekih unutarnjih političkih tenzija koje su nam nepotrebne. Dakle, HDZ Bosne i Hercegovine želi cjelovitu Bosnu i Hercegovinu koju će svaki od naroda biti jednakopravan i moramo upravo kroz europski put Bosne i Hercegovine, kojeg mi snažno zagovaramo, dati šansu Bosni i Hercegovini za njezin napredak, za uvažavanje svih naroda, svih građana, svih naših različitosti, ali to je jedno bogatstvo. Dakle, to nisu razlike među ljudima, to je zaista jedno bogatstvo i upravo s tim ciljem HDZ Bosne i Hercegovine i jeste ovdje na razini naše županije pokazao da upravo želi graditi zajedništvo kako s Bošnjacima, Srbima, tako i svim drugim narodima koji ovdje žive. Nama je naprosto to neophodno. Rekao bih, to mora biti fokus političkog djelovanja HDZ-a Bosne i Hercegovine, kako u Bosni i Hercegovini, tako na razini naše županije. Želimo europsku Bosnu i Hercegovinu gdje ćemo svi biti, evo, barem za korak naprijed nego što je to bilo u proteklom nekom razdoblju. Određene sredine, nažalost, trpe samo zato što nisu u žiži interesa do sada politika koje su vladale na ovom području. Moramo učiniti maksimum da svim ljudima pružimo jednake uvjete za život. Ne smijemo ljude kažnjavati samo zato što žive 10, 15 ili 20 km izvan užeg središta grada ili nekoliko stotina metara. Mi danas imamo sredina koji su udaljeni od centra grada ne više od kilometara, koji su infrastrukturno zapuštene. Moramo i tim ljudima osigurati jednake uvjete za život. Ne smijemo se ponašati na način da imamo građane prvog i drugog reda. Puno je jednostavnije organizirati i život u centru grada, ali moramo bodriti one koji žive izvan centra grada, da i oni imaju jednake uvjete za život, da imaju razloga živjeti na tom prostoru. Mi imamo naša sela, imamo tu jedan snažan potencijal za razvoj malih obiteljskih gospodarstava, poljoprivrede, turizma i moramo to staviti samo u funkciju, a ne da ti ljudi budu na margini političkog interesa onih koji vladaju na ovim našim područjima. Takva politika se jednostavno mora promijeniti i tu više nema prostora za dalju politiku koja će te sredine staviti na marginu interesa. I mi ćemo to snažno zagovarati da se takva politika mijenja. A šta konkretno vi možete obećati građanima Tuzlanskog kantona? Kakve možete dati obećanje? Kako ćete raditi naredne 4 godine ukoliko budete u prilici? Zastupnici HDZ-a Bosne i Hercegovine koji budu izabrani u skupštinske klupe mogu obećati jedan predan rad zajedno sa našim biračima. Dakle, bez nekih velikih obećanja, ali naše obećanje jeste da ćemo biti istinski glas naroda, da ćemo slušati sve one potrebe koje jesu i da ćemo nastojati graditi bolju našu županiju, bolji naš tuzlanski bazen, jer naprosto mi to zaslužujemo. Dakle, obećajemo jedan predan, iskren rad u funkciji svakog od naših građana koji žive na ovom našem